Evo, dobro jutro, kolegice i kolege. Očigledno nešto nije u redu s mojim glasom, ali nadam se da ćemo se razumjeti i čuti. Teško da bih mogao propustiti priliku ne biti danas na sjednici koja je po mnogo čemu interesantna i važna, jer se po prvi puta hrvatska oporba, barem u ovom sazivu, sastaje očigledno prepoznajući ono što vodstvo Hrvatskog sabora nije prepoznalo, a to je činjenica da se u Hrvatskoj vjerojatno zakonito, a ne akcidentalno, dogodila jedna velika pljačka po iznosu zapravo neviđena u Hrvatskoj, za koju predsjedništvo Hrvatskog sabora nije smatralo da zaslužuje razgovor u najvišem predstavničkom tijelu ove zemlje. Ignoriranjem našeg zahtjeva za održavanjem sjednice sabora i, što je moguće, konkretnijim ulaženjem u razloge, u posljedice takvog jednog kriminalnog čina, jednog upada zapravo u hrvatski, gospodarski, ekonomski, pa ja bih rekao po posljedicama snažno i u politički sustav, zaslužuje svu pozornost ozbiljne i odgovorne hrvatske političke javnosti. Ovim našim današnjim sastankom ja vjerujem da ćemo odaslati poruku iz najvišeg predstavničkog tijela kojega mi neobično poštujemo, poštujući važnost i ulogu parlamenta koji je podcijenjen, kao što su podcijenjeni građani, ignoriranjem naše želje da obavimo svoj posao zbog kojih su nas građani izabrali. No, međutim, još dvije, tri riječi o razlozima, ovo je bio povod, o razlozima zbog kojih tražimo da Hrvatski sabor odmah na prvoj sjednici za 7 dana uvrsti točku dnevnog reda rasprava o energetskoj situaciji koja bi trebala biti povod zapravo za razgovor i o mnogo širim pitanjima. Naime, čini mi se da je ova pljačka INE kao pljačka države pokazala i prokazala potpuno nefunkcionalan sustav upravljanja ne samo tom kompanijom, nego ozbiljno dovela u pitanje i način na koji se upravlja ostalim javnim poduzećima u Hrvatskoj i javnim dobrima u ovoj zemlji. Nećemo sad, u raspravi će vjerojatno biti o tome puno riječi, kako odgovoriti na pitanja koja muče toliku našu javnost, da jedan direktor 4. ranga može opljačkati 1 milijardu kuna, kako je moguće i koji to sustav omogućava, da ćemo razgovarati o neupitnoj odgovornosti uprave INE, i to ne samo hrvatskog dijela, ali ćemo morati razgovarati o odgovornosti ostalih državnih službi za koje se predsjednik HDZ-a hvali da su odradile svoj posao i sjajno sačuvale zapravo imovinu ove zemlje. Što je radila Porezna uprava, što je radila HROTA, što je HERA, kako su se zapravo punjeli i banke, uplate na račun jednog umirovljenika su stizale 67-80 miliona višekratno. Što se događalo u tom trenutku? Za koga su rezervirani 500 miliona na računu penzionera? Sve su to pitanja koja traže odgovor. No, međutim, kolegice i kolege, ono što se meni čini da iz ovog slučaja proizlazi, a što je jako važno i što je zapravo temeljni razlog o čemu želimo razgovarati, je činjenica da je neodrživ dominantno vlasništvo jedne druge države nad strateškom kompanijom jedne druge države, u ovom slučaju Mađarske države, koja preko MOL-a drži najvažniju energetsku kompaniju Hrvatske i veliki dio naše energetske infrastrukture. Bjelodano je postalo da Hrvatska nema energetsku strategiju, da mi ne znamo zapravo što i kako i na koji način se nositi, kako u budućnosti osigurati preveniranje i lakše nošenje sa krizom kao što je ova s kojom se sada suočavamo, da su naše zalihe plina i nafte zapravo potpuno već 20-ak do 15 godina imobilizirane, da smo ostali bez bušotina u sjevernom Jadranu, da se naša nafta odvozi iz Sisačke rafinerije u Mađarsku i tako dalje.
Ali ja bih rekao, dolazimo i do središnjih pitanja, a to je, to je pitanje kako se partijski upravlja ovom državom, ja bih rekao perzistentno, već 80 godina. Mi model koji perpetuira, koji generira ovakvo stanje, moramo početi ozbiljno dovoditi u pitanje i to je suštinski, ja bih rekao, izazov koji iz ovoga proizlazi. Isto tako i činjenica da ta demontaža partijskog upravljanja državom mora u sebi sadržavati elemente ozbiljne antikorupcijske borbe, inače nas ne čeka niti dobra, niti sjajna budućnost. Još jednom, zahvaljujem se svima na dolasku, svi mi potvrđujemo da želimo u Saboru raspravljati, ne zazivamo ulicu, ulicu zazivaju oni koji odbijaju razgovarati o ovako važnim temama na jedinom pravom mjestu, to je ovaj Sabor. Hvala vam. Hvala kolega Davorko. I krećemo s izlaganjima u ime klubova. Prijedlog je da klubovi izlažu redoslijedom sukladno veličini klubova. Stoga je prvi na redu klub Socijaldemokrati, u ime koga će podijeliti vrijeme kolegica Posavec Krivec i kolega Hajduković. Izvolite. Poštovane kolegice, poštovani kolege, desetak dana nakon otkrivanja najveće koruptivne afere u INA-i, Vlada Republike Hrvatske još nije poduzela korake potrebne za njeno rasvjetljavanje, nije poduzela korake koji bi ukazali na okolnosti koje su dovele do možebitno najveće pljačke trgovačkog društva od posebnog interesa za gospodarski razvoj i energetsku stabilnost Republike Hrvatske. Nas posebno šokira nonšalantnost kojom se premijer odnosi prema cijeloj ovoj situaciji i pljački od gotovo milijardu kuna. Toliko je navikao da iz njegovog HDZ-a stalno izviru pljačkaši da ga to više niti ne iznenađuje. Mi iz kluba Socijaldemokrata reagirali smo na jedini mogući ispravan način, a to je da smo pravovremeno odmah od predsjednika Hrvatskog sabora zatražili parlamentarnu raspravu na izvanrednoj sjednici. To su podržali svi oporbeni klubovi, više manje u javnim nastupima. Vladajući su to odbili učiniti, ali na način da nam nisu niti odgovorili sukladno poslovniku, već su nam poručili preko medija. Kao odgovorna oporba danas ovdje zajednički pokazujemo da ovaj HDZ i ova HDZ-ova vlada imaju vrlo jasnu alternativu u odgovornoj oporbi koja je prepoznala važnost ovog trenutka i koja je stala na zaštitu interesa građana Republike Hrvatske i svih energetskih interesa Republike Hrvatske. Danas ponovno postavljamo legitimno pitanje zašto vladajući bježe od parlamentarne rasprave u ovom slučaju, jer jedino parlamentarna i otvorena rasprava je rasprava u interesu građana. Socijaldemokrati nikoga unaprijed ne optužuju, ali jasno traže sve moguće odgovore o onome što se je događalo u INA-i, kako se je to moglo dogoditi. Želimo da se utvrde i posljedice koje će iz ovoga proizaći za Hrvatsku, ali i za sve njene građane. I želimo da za ovu korupcijsku aferu konačno u Republici Hrvatskoj netko odgovara. Zanima nas što vlada misli poduzeti, te kako će se postaviti prema članovima uprave i nadzornog odbora INA-e koje je ona imenovala. Postavlja se pitanje kome su bili namijenjeni svi ti silni milijuni koji su zatečeni na računu jednog umirovljenika. Hoćemo li ikada doznati je li akcija provaljena i zapravo time je možebitno zaštitila upravljače procesa. Socijaldemokrati ukazuju da ovo nije eksces, već ustaljeni obrazac upravljanja javnim poduzećima po modelu HDZ-a. Posljedica ove korupcije, nepotizma i strančarenja HDZ-a su blokada zemlje u svakom smislu. Blokirana je obnova Zagreba i Banije. Izostali su topli obroci, izostala je jednosmjenska nastava. Posljedica korupcijskih afera u Hrvatskoj su i visoki troškovi poslovanja koji se preljevaju na teret gospodarstvenika i malih poduzetnika. Nažalost, ovakav model upravljanja javnim dobrom u Republici Hrvatskoj postao je model djelovanja vladajuće elite, model koji je postao opće prihvatljiv. Mi u klubu Socijaldemokrata smatramo da je ovo zadnji prijelomni trenutak da se u parlamentu povede javna rasprava, da parlament
preuzme ulogu koja mu pripada i da zapravo odgovorno upravlja hrvatskim resursima. Podsjećamo da smo pitanje nafte i plina otvorili još na raspravi o izvješću HERA-e, koja je u ovom slučaju odigrala značajnu ulogu kada je dozvolu za trgovanje plinom izdala tvrtki sa samo jednim zaposlenim. Također, pitanje i političke odgovornosti, zašto je vlada MOL-u izravno prepustila naftu po povoljnijoj cijeni, da bi danas njeni građani po znatno skupljoj cijeni kupovali naftne derivate. Za ovu operaciju moglo je znati samo nekoliko ljudi prvog, a ne četvrtog ranga upravljanja. Sve je jasnije da je dedin račun zapravo bio samo transferni račun. Postavljamo pitanje za koga? Nažalost, u Hrvatskoj se svake godine zamrače milijarde kuna, pritom koristeći budžete javnih poduzeća koji su postali kasica prasica za vladajuće. Socijaldemokrati pozivaju ovdje javno, bez zadrške, da se istraže sve okolnosti oko INA-e, da se pritom istraže sve vlade koje su sudjelovale u upravljanju i privatizaciji INA-om do danas. Hrvatski građani zaslužuju konačno čuti istinu. Što se u INA-i svih ovih godina događalo? Jedini put za bolju Hrvatsku leži na antikorupcijskoj platformi koja iz temelja mora promijeniti sustav upravljanja javnim poduzećima u Republici Hrvatskoj. Valjalo bi provjeriti i poslovanje ostalih strateških javnih važnih poduzeća, HEP-a, Hrvatskih šuma, Hrvatskih voda, Hrvatskih autocesta. Zbog ove afere i sve prisutne korupcije, kriza će za građane i gospodarstvenike biti znatno skuplja. Strateški interes svake zemlje je upravljati vlastitim resursima. A što je strateški interes Hrvatske, pitamo se danas. Koji su to strateški resursi kojima Hrvatska želi i može raspravljati? Upravljati. Kroz cjelokupnu priču vodimo brigu o interesu građana, hrvatskih građana, uslijed rasta cijene energenata. S jedne strane imamo maksimalno opterećene privatne poduzetnike i obrtnike koji plaćaju energente 3 puta skuplje od tržišne cijene, a s druge strane imamo državu koja upravlja javnim poduzećima na nezamislivo koruptivan način. Nije logično da u Hrvatskoj struja za poduzetnike i gospodarstvenike koji pune proračun košta 3 puta više od tržišne koju koriste kućanstva i korisnici tog istog proračuna. Pogotovo ako polazimo s osnova da je 70% struje iz domaće proizvodnje. Nedopustivo je da premijer i vlada od ove zemlje stvaraju socijalni slučaj i da poduzetnicima i gospodarstvenicima pružaju milodar i dotaciju za njihovo preživljavanje. Hrvatska je istovremeno jednima maćeha, dok je drugima majka. Troškovi svih ovih korupcijskih afera, nažalost, preljevaju se na hrvatske građane i hrvatske gospodarstvenike i tome moramo stati na kraj. Hvala. Nastavit će kolega Hajduković. Hvala lijepo. Kolegice i kolege, kako su rekli govornici prije mene, mislim da je krajnje vrijeme da preispitamo način kontrole i upravljanja strateškim tvrtkama i strateškim interesima Republike Hrvatske. Kažu HDZ-ovci da su frustrirani ovom situacijom. E pa, kolegice i kolege, frustriran sam i ja. A vjerujem i vi svi. I reći ću vam što je izvor moje frustracije. Jer dok slušam i razmišljam o ovom slučaju, ako je istina ono što kaže premijer, da nije ništa znao o procesima u INA-i, to znači da nema apsolutno nikakve kontrole u INA-i, da se svi procesi događaju totalno van njegove kontrole, drugim riječima da smo nemoćni, nesposobni i impotentni upravljati sa strateškim resursima. Ako je pak istina ono o čemu se priča, a to da je uprava imala neka saznanja, da su neki ljudi ponešto i znali, odnosno da je posredno i vlada znala, onda su najveći lopovi u povijesti ove države. Ne znam iskreno, kolegice i kolege, koja situacija mi je gora i koja mi je više frustrirajuća. Možda je bolje da ispadnu nesposobni. I sve to u trenutku u kojem živimo. Evo, daću vam primjer, jedna slastičarka iz Slavonije, kažu sve da je gospodarstvenicima teško, ona je mala obrtnica, dodana vrijednost njezinog obrta je samo zapošljavanje, dobivala je račune za struju u proteklim mjesecima, prosjek je bio oko 1000 kuna, zadnja 2 mjeseca dobila je 4.500 kuna. Jedan mali obrt sa dnevnim prometom od 200-300 kuna u prosjeku, kako može izdržati ovaj teret? Nikako. Nikako. I svemu tome dodajemo inflaciju, dodajemo rat u Ukrajini, dodajemo prelazak na euro, da koji još imamo čitav niz neodgovorenih pitanja
I frustrirani smo. Frustrirani su i naši građani, frustrirani su i naši poduzetnici. A koji je odgovor Vlade, kolegice i kolege? Vlada je na godišnjem odmoru. Jer što bi se oni bavili bitnim problemima kad se trebaju baviti korupcijom, a to im je očito srednje ime. I još kao šlag na tortu, kolegice i kolege, sada ovo jutro imamo prilike čitati u medijima da je ministar zadužen za energetiku i gospodarstvo Filipović uhvaćen u velikoj laži. Prisluškivanjem USKOK-a dokazano je da je sa Škugorom više puta pričao o HEP-u. To je, kolegice i kolege, ako se dokaže da stvarno imao veze, da je o tome razmišljao, razgovarao, to dokazuje da pipak ove hobotnice šeže do samog vrha HDZ-a, samog vrha Vlade, i onda to nije vrijeme za raspravu o tome kako ćemo strateški upravljati resursima, ovo je vrijeme za raspravljanje o ostavkama, ne samo ministra, nego i premijera, a onda i cijele Vlade. Hvala vam lijepo. Hvala vama, kolega Hajdukoviću. Nastavljamo dalje. Sljedeći na redu...